Dan pobjede i dan domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja u Osijeku se obilježio i slavljem, sportskim susretima i druženjem hrvatskih dragovoljaca i veterana i njihovih obitelji. Od 2004. godine udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata grada Osijeka i Osječko-baranjske županije je pokrenula obilježavanje dana pobjede domovinske zahvalnosti iz tog razloga što naše mišljenje je pobjeda se slavi. Znači, bilo je potrebno pokrenuti cijelu Hrvatsku da se ne slavi samo u Kninu, nego da se slavi u svakom kutku naše domovine. Jer u tom trenutku kada je izvojena pobjeda, tada su prestala ubijanja. Jer mi moramo biti svjesni da je u vrijeme UMPA, dok su UMPA područja tako bila, da je stotine i stotine ljudi pobijeno u tim područjima. Znači, došao je napokon u Hrvatsku mir, mirnom integracijom u cijelu Hrvatsku i mi zbog toga želimo to slaviti. U vojno-redarstvenoj akciji Oluja svoj su doprinos dali i slavonski branitelji, osiguravajući cijelo ovo područje od mogućih napada s već okupiranog istočnog područja. 1991. godine mi smo zaustavili agresiju. Znači, grad Osijek je grad heroja, ne samo grad heroja, nego i grad heroj. I svi oni koji su ostali u našem gradu, oni su doprinijeli tome da je tu zaustavljena agresija. Isto tako, ono što moram reći, ne bi bilo Oluje da nije bilo Feniksa. Mnogi ne znaju o čemu se radi. Znači, radi se o tome da je ovdje, prije nego što je počela Oluja, podignute su postrojbe Hrvatske vojske, Hrvatske policije sa ciljem zaustavljanja prodora neprijatelja s istoka, koji bi želio na taj način pomoći tamo u onom dijelu da se ovaj dio vojske mora povući na ovaj dio. Nakon prigodnog svečanog dijela programa, sportski dio otvoren je natjecanjem u povlačenju konopa, a pobjedu su s 2:0 uvjerljivo odnijeli članovi udruge starih sportova Suljaš iz Kneževih vinograda. Malo smo bili u tom stand-by-u, nismo ono ništa potezali. Sad ovo malo druženje, drago mi je da se malo družimo. Najmanji problem ko će pobijediti, bitno je sudjelovati u tom svemu. Da se malo podružimo i svak svoju kuću, da nas ne uvati ova velika vrućina i da nikom se ništa ne desi, ne daj Bože, jer svi smo mi imamo neke ratne bolesti i vučemo neke posljedice za toga svega, ali Bože moj, valja se družiti. Došli smo, pozvali su nas kao na povlačenje konopa i na druženje ovdje. To nam sve puno znači poslije tih par godina što se nismo mogli ni družiti, nije ničega ni bilo, ono zabranjeno bilo sve. Super je sve, lijepo je sve. Dio sportskog programa bilo je i natjecanje u streljaštvu koje je okupilo sudionike iz cijele Hrvatske. Ja se bavim rekreativno, ja sam u mirovinu otišao prije 2 godine, znači počeo sam još za vrijeme posla sa kolegama s posla, idemo u isti klub, odnosno članovi smo istog kluba i eto, bavim se tim, sad u mirovini više nego prije, a zanimljivo je, putuje se po Hrvatskoj i tako. Osim natjecanja u povlačenju konopa i streljaštva, održana su i natjecanja u šahu, belotu i stolnom tenisu, no u svim disciplinama rezultat je bio manje bitan. Najvažnije je bilo druženje, evociranje ratnih uspomena, no i slavlje velike hrvatske pobjede.